Studiju pozdravljam ministra branitelja, gospodina Predraga Matića. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Ministre, evo recite zašto registar branitelja baš sad u ovom trenutku? Nije u ovom trenutku. Registar branitelja je predizborno obećanje Kukuriku koalicije. Sjetimo se i predizborne kampanje predsjednika Josipovića. Dakle, mi već godinama govorimo o tome da ćemo objaviti registar. Trebalo je pripremiti zakonske okvire da ne bi se dogodilo nekakve tužbe i da bi zaštitili, kako smo i rekli, integritet svakog hrvatskog branitelja, njegovu privatnost, a također da učinimo sve da se ne naruši nacionalna sigurnost. Međutim, na sva ova zbivanja iz Srbije, je li možda sad pravi trenutak ili bi možda trebalo to prolongirati? Ili je to što se događa u Srbiji njihova stvar, a mi imamo neke naše druge probleme i teme? Uvijek bi mogli reći da je pravi trenutak i da nije pravi trenutak. Mi već godinama govorimo da je pravi trenutak, a to što Srbija pokušava nešto razriješiti, mogli bi reći čak onako ironično da ih mi to itekako dobro razumijemo, jer mi smo se tako osjećali prethodnih godina sve dok generali nisu dobili oslobađajuću presudu. Objava registra je jedan popis da nema časnijeg popisa i nema većeg ponosa nego naći se na tom popisu, ali isto tako za one druge nema sramotnije liste nego se također naći na tom popisu. Koji će to sve podaci biti dakle objavljeni, da kako neće svi? Ime, prezime, ime jednog roditelja, godina i mjesto rođenja, pripadnost borbenom ili neborbenom sektoru, broj dana provedenih u domovinskom ratu i pripadnost Ministarstvu unutarnjih poslova ili Hrvatskoj vojsci. Oporbeni HDZ bojkotira, evo vidimo to su neki benigni podaci, zašto? Možete li to prokomentirati? Pa mogu, naravno, gledajte, mogu se povući paralela, evo kako se odriču bivšeg premijera Sanadera, tako su evo sada s tim svojim izjavama rade i protiv našeg prvog predsjednika, pokojnog Franje Tuđmana, koji je u svojoj poslanici na koncu rata rekao da je Hrvatsku branilo 350 tisuća ljudi i vjerujte i ta je brojka prenapuhana. Međutim, da se 150 tisuća ljudi nakon rata sjeti da su bili sudionici domovinskog rata i smiješno i tragično u isto vrijeme. Ministre, je li vam nekako dodatni podstreh današnja izjava iz Pakoštana od generala Gotovine da podupire rad vlade i u tom smislu? Izuzetno cijenim razmišljanja generala Gotovine koji je rekao da ne želi biti uvučen u nikakve političke igre i politikantske igre pogotovo. Međutim, evo već drugi put on kaže da podržava hrvatsku vladu, da podržava hrvatske institucije i mislim da je to pametno dosta. Vratimo se još malo na Srbiju. Hoće li vlada reagirati nekom službenom notom na sve ovo što se zbiva ovih dana? Ja to ne znam, to bi trebalo pitati neke druge u vladi, počevši od premijera, možda ministra pravosuđa, međutim moj osobni stav je da nema potrebe, to su njihove unutar političke borbe, unutar državne i oni će se kad se ispušu konačno i smiriti. Želim reći da je oslobađajuća presuda za generale Gotovinu i Markača, oslobađajuća presuda i za cijelu Hrvatsku što se tiče Oluje, mi smo to znali već godinama, a evo sada to zna i cijeli svijet. Naglašavam. Mi smo i dalje svjesni da se nakon Oluje dogodile neke stvari na koje nismo ponosni i zbog kojih nam je žao i želimo ih procesuirati. Želimo pronaći naše nestale prijatelje, želimo se i dalje skrbiti o najtežim invalidima i o djeci poginulih hrvatskih branitelja, ali na poruku generala Gotovine želim da se svi ugledamo, domovinski rat je završen, okrenimo se budućnosti i dajmo da 4,5 milijuna Hrvata živi sretno u zemlji blagostanja, poštenja, pravne i pravične države za koju su se naši branitelji borili, za koju su naši suborci dali život. Evo, ministre, vrlo rado bi želio upravo ovim mislima završiti ovaj naš razgovor, međutim, još jedno kratko pitanje, molim vas samo jednu rečenicu. Dakle, hoćete li vi vaše podatke kao pravi ministar objaviti prvi? Naravno. Moja malenkost, ministar obrane Ante Kotromanović i ministar policije Ranko Ostojić na prezentaciji objave registra hrvatskih branitelja daćemo sve naše podatke od A do Ž jer nemamo niti jednog razloga da se sramimo našeg sudjelovanja u domovinskom ratu, da pače, vrlo, vrlo smo ponosni na to. Eto, sad smo gotovi. Hvala vam lijepo na razgovor. Hvala vama.